Boga u njemu. Vadi mu ono unutarnje organe. Cijelo vrijeme to radi. Dakle, konstantno kao provalnik. Plenković je ustavni provalnik. I ovaj njegov smiješni lutak iz američkog filma o trbuhu s borcima. Dakle, cijelo vrijeme pokušava ući u tuđi prostor, koji je mali. Ja sam ono, privremeni najmoprimac, tako rekoć. Mislim, čovjek konstantno dakle ide sa pajserom i obija prostor koji nije njegov. To radi i sad. I onda kaže da će biti premijer, citiram, dok god hrvatski narod to bude želio. Majke mi moje, nema ko se smjesta, dakle tako je čovjek rekao. Dok god to hrvatski narod bude želio. Dakle, za razliku od njega, koji je premijer postao nekim postotkom, majoritetom glasova, ne pluralitetom, i spletkama, mene zaista, kao svakog predsjednika, izabrao hrvatski politički narod. Pa dajte, nađite kad sam se ja to pozvao na hrvatski narod, da je mene izabrao hrvatski narod i da ja sam tu željom hrvatskog naroda. Ja sam tu željom velikog broja pripadnika hrvatskog naroda, ali građana koji su izašli na izbore i meni dali više od protivnika, konkurenta, to je to. Čovjek ima ono toliko, takav obraz da se poziva na hrvatski narod. To je mahnitanje. Evo, predsjedniče, svaki dan slušamo o Plenkoviću u Ukrajini. Je li vas kao predsjednika... Svaki dan, točno. Svaki ja nisam dan. Dva tjedna govorio. Ok. Da li vas kao predsjednika brine činjenica, službena statistika, da nikad u hrvatskoj samostalnosti nije rođeno manje beba u našim rodilištima? Je li vas brine taj podatak? Da, naravno da brine, i to su podaci koji su u cijeloj Europi. Mada bi me to trebalo manje brinuti, ali me također brine, manje nego za Hrvatsku. Taj trend je zastrašujući, posebno zadnjih nekoliko godina nakon korone, gdje, dakle, mi smo već godinama daleko ispod takozvane stope zamjenjivosti, ono, replacement rate, koja je po jednoj ženi fertilne dobi, kako se to tehnički kaže, 2,01. Mi smo bili na 1,6. Države koje su bile na 1,6 spadaju na 1,3. E, to već nije problem, to je već galopirajući problem. Jer prijeti transformacijom i urušavanjem društva kako poznajemo, ne za 80 godina. To je proces kad traje 80 godina, nego za 30 godina. Mislim da u Italiji broj, zadnje 3 godine broj, mislim skoro sa sigurnošću, baš u Italiji, da je broj novorođene djece po jednoj ženi koja je u dobi za rađanje, dakle od do, pao na 1,3. To je kraj. Svi imamo taj problem. Evo, ako vas mogu još jednom vratiti... I nitko ga nije uspio riješiti, i onome tko se okolo razmeće besplatnim vrtićima, rješenjem problema, demografskih problema, dakle, gubitka praktički biološke supstance nacije, tu su varalice. Su konjokradice, ulični lopovi u kojem govore da će to riješiti preko noći. Ne znam kako ćemo to riješiti. Ali sigurno ne tako da se guramo u nekakve sukobe od kojih trebamo stajati na distanci i pomagati humanitarno, biti solidarni, ali ne solidarni s Njemačkom i SAD-om ili Velikom Britanijom, koji sve ovo rade bez našeg utjecaja i znanja. Da se ne lažemo. Nema što biti solidaran sa SAD-om kad je u pitanju Ukrajina. To neka oni riješe sa Rusima. Ali sa Ukrajinom mogu biti solidaran, ali ne preko NATO-a. NATO je vojni savez. Ovo je vojna operacija u kojoj će, da, sudjelovati i časnici iz NATO-a i biti u Ukrajini. Pa to govorim već 3 tjedna. Nikada nisam rekao da će hrvatski časnici biti u Ukrajini. Na kraju krajeva, pa... Odluka hrvatske vlade u svom nacrtu sadrži ograničenje u kojem stoji da hrvatski vojnici neće ići u Ukrajinu. Zašto su to stavili unutra? Zašto su uopće stavili to ograničenje u odluku ako se to podrazumijeva samo po sebi? Razumijete koja je logička zamka? Dakle, šta imamo posla sa šibicarima, prevarit će nas NATO. Zašto uopće treba pisat da Hrvatska neće ići u Ukrajinu? Pa zato jer se ide u Ukrajinu. To znam. Pa onda naši neće. Nešto ti pomoći u Ukrajini. Ovo je principijelno pitanje. Predsjedniče, možda kada komentar na uhićenje jednog od vodećih ljudi u Baci Divac?